I gdje ste ljudi, dobrodošli u jedan tutorial u kome ću vam pokazati kako na najlakši način pronaći selo i kako na najlakši način pronaći dijamante i smaragd. Ok, pa ide. Evo nas. Ok, ako vidite odmah ove blokove kamena, kaldrme, kako god. Ovako, znači, ne možete se izgubiti, znači idete samo ovako, stavljate blokove i znači pratite, idete znači tamo, na primjer naše selo i eto, znači možete se vratiti. Sada, ne smijete praviti baš veliki razmak. Ako je na primjer u negdje ste gdje je trava, vidite, znači tamo već slabo vidim kamen, znači vidite. Tako da nemojte praviti veliki razmak od ovoga do ovoga. Sad, ako negdje ovako nema trave pa je baš ravno, pravite razmak od ovoga pa do ovoga otprilike. Sad, nemojte koristiti zemlju, koristite bilo šta drugo, pijesak, nešto. Znači, ako ne znam, sad idete po pustinji, pa nemojte koristiti pijesak. Ako idete ovako gdje je zemlja, nemojte koristiti zemlju, pošto onda trava, znači, gore naraste. I onda nećete moći prepoznati taj blok, pa onda ćete se izgubiti. Ok, sad, kako na najlakši način naći dijamante? Ovo sam malo samo gore ukrasio. Ok, znači, ne znam sad kako vi kopate tunela, ali evo, ja znači kopam ovako. Ok, ukladam samo F3, znači vidite Y je sada na 58. Sad, morate doći na dubinu od 12. Zašto tu? Zato što se smaragd i dijamanti od te tu dubine pa nadole se znači najčešće nalazi. Ok, ovo sam ja ovdje malo izbušio, bez veze. Ok, sad znači pravite ovako, idete samo ravno, znači ne morate ovako kao ja, možete ići znači baš koliko god vi želite. Zatim idete tunel, isti takav, preskočite 2 bloka, zatim još jedan tunel, pa preskočite 2 i sve tako. Ok, ovo su našo lapis, znači i na drugu stranu isto tako. Ok, idemo dole, samo ovdje malo ovako problem kada silazim. Ok, uspio sad, pošto kada silazim penjem se gore, onda nekako. Ok, znači idete ovdje 2 bloka i zatim ovdje znači 2 prostora ovako. I tunel mora biti ispod tunela, znači tunel ispod tunela. Ok, to. Ovo sam onako sam izbušao, ok, ovo sam našu pećinu. Znači isti princip, idete sve tako. Ok, ovdje je znači isto ovako dole, ali da vam ne pokazujem, znači isto je sve, eto, ali nisam imao znači sreće da nađem dijamante. Ok, a sada kako na najlakši način naći smaragd? Isto znači na ovaj princip, znači kopanja, ali možete naći samo znači možete naći ispod džungle i močvarje. Zato što se tu znači nalazi samo, kako da vam objasnim, ovako, znači, ova voda, sve što je plavo, naprimjer, zamislite samo da je džungla sve to. Znači, sad, naprimjer, kopamo ovdje je nešto drugo pustinja, naprimjer, kopamo tu i tu nećemo ništa naći ispod toga. Ali, naprimjer, ovo sad kopamo dole i tu, znači, unutar džungle, kada smo, naćemo sigurno nešto. Ok, ljudi, to je bilo sve za ovaj tutorial. Ako niste gledali moj prošli tutorial, odgledajte ga, meni se stvarno sviđa. Znači, tutorial se radi kako pripitomiti konja, ok, ovdje ima dorata i dorata. Zašto 2 dorata? Zato što nisam znao ovome tamo kako da mu dam ime. Ok, samo da još nešto reknem, što se tiče Minecraft preživljavanja, kada završimo 10 epizoda počinjemo sa serverom na Pika Networku. Zatim kada završimo jedno 10 epizoda tutoriala, onda ćemo početi nekakve mape. Ok, a sad nešto sam spremio, kako da kažem, znači isto što ćemo snimati nakon 10 epizoda tutoriala. Znači nešto oko kuća, to neću znači sada da govorim, to će biti nekako iznenađenje. Ok, ljudi, to je bilo sve za ovu epizodu, hvala što ste gledali. Ok, sada sam odjavljivao kao Serbijan, ali na svoj način. Ok, ljudi, to je bilo sve za ovu epizodu. Ok, zbunio sam se. Ok, da, još nešto sam da reknem. Pravit ćemo razne challenge, naprimjer kao Serbijan sa limunom. Ok, možda petit challenge, ne znam, to sada sam su pročitao pa ćemo vidjeti, moram vidjeti kod Serbijana. Zatim, pravit ćemo znači razne challenge. Ok, ljudi, to je bilo sve za ovaj tutorial, vidimo se, pause.